Čovjek pripada zemlji, zemlja ne pripada čovjeku. Kiša pada na pravedne i nepravedne. Malo jesti i malo govoriti ne može povrijediti nikoga. Putovanje je važnije od odredišta. Čuvaj se čovjeka koji ne govori i psa koji ne laje. Ako je čovjek mudar poput zmije, može si priuštiti da bude bezopasan poput goluba. Hodajte pažljivo u proljeće, majka zemlja je trudna. Slušaj ili će te jezik učiniti gluhim. Ne postoji smrt, samo promjena svjetova. Uzmite ono što vam je potrebno i ostavite zemlju kako ste zatekli. Ptica koja je jela ne može letjeti s pticom koja je gladna. Učinimo mog neprijatelja hrabrim i jakim, da se ne postidim ako budem poražen. Naša su zadovoljstva plitka, naše su tuge duboke. Dokle god živiš, uči kako živjeti. Ne dopustite da jučer iskoristi previše današnjeg. I mali miš ima ljutnju. Dan i noć ne mogu živjeti zajedno. Posjedovati zemlju je kao posjedovati okean ili zrak. Niko ne posjeduje zemlju. Ne možete probuditi osobu koja se pretvara da spava. Svi koji su umrli su jednaki. Zemlja po kojoj ljudi hodaju se ne prodaje. Ne mijenjaj konja nasred rijeke. Ne moli se kada pada kiša ako ne moliš kada sunce sija. Život je neodvojen od smrti. Nije dovoljno da čovjek zna jahati, mora znati i pasti. Lijepe žene, lijepe svađe. Reci mi i zaboravit ću, pokaži mi pa se možda neću sjetiti, uključi me i razumjet ću. Ne nasljeđujemo zemlju od naših predaka, posuđujemo je od naše djece. Kad sva stabla budu posjećena, kad sve životinje budu ulovljene, kad sve vode budu zagađene, kad sav zrak nije siguran za disanje, tek tada ćete otkriti da ne možete jesti novac. Nijedna se rijeka ne može vratiti svom izvoru. Čak i vaša šutnja sadrži neku vrstu molitve. Nikad ne sjedite dok vaši stariji stoje. Pokazivanje ljubaznosti strancu je dar koji se uvijek vraća.
daj mi znanje, tako da mogu imati dobrotu za sve. Cijeni mladost, a vjeruj u starost. Ne hoda iza mene, možda neću voditi. Ne hoda ispred mene, možda neću pratiti. Hodaj pored mene, da možemo biti kao jedno. Tražite mudrost, a ne znanje. Znanje je iz prošlosti, mudrost je budućnost. Slušajte vjetar, on govori. Slušajte tišinu, ona priča. Slušajte svoje srce, ono zna. Kad si se rodio, plakao si, a svijet se veselio. Živite svoj život na takav način da kad umrijete, svijet plaće, a vi se radujete. Jedan prst ne može podignuti kamenčić. Nemojte se bojati plakati. Plač oslobađa vaš um tužnih misli. Ne traži vođu izvan sebe. Ne dopustite ljutnji da vas otruje. Ostavite svoj um i svoje stalne misli i vratite se u svoje srce. Neka niko ne govori loše o onima koji nisu prisutni. Budite zadovoljni potrebama umjesto željama. Ne govorite o zlu, jer ono stvara radoznalost u srcima mladih. Nikada ne može biti mira među narodima dok se prvo ne sazna da je pravi mir u dušama ljudi. Zar nije bolje da stotinu moli za jednoga, nego da jedan moli za sve? Sa svim stvarima i u svemu, mi smo rodbina. Ne daj da trava raste na putu prijateljstva. Predviđena opasnost je napola izbjegnuta. Ne sudite očima, umjesto toga koristite srce. Naš prvi učitelj je u našem srcu. Dovoljno je znati da svako od nas ima drugačiji san. Starost nije časna kao smrt, ali je većina ljudi želi. Čovjek se mora suočiti sa strahom ili zauvijek bježati od njega. Ljudske oči govori riječi koje jezik ne može izgovoriti. Od zrna pijeska do velike planine, sve je sveto. Onaj ko želi učiniti velike stvari, ne bi ih trebao pokušavati sam. Svaka vatra je iste veličine kada počne. Kad se čovjek udalji od prirode, srce mu postaje tvrdo. Upamtite da vaša djeca nisu vaša, već vam ih je posudio Stvoritelj. Unutar svih nas bore se dva vuka. Prvi je zao, drugi je dobar. Koji će vuk pobijediti?
onaj kojeg hraniš. Već posjedujete sve što je potrebno da postanete veliki. Sve biljke su naša braća i sestre. Oni razgovaraju s nama i ako ih slušamo, možemo ih čuti. Sila rađa otpor. Kada pokažemo svoje poštovanje prema drugim živim bićima, ona će odgovoriti poštovanjem prema nama. Prije jela uvijek odvojite vrijeme da zahvalite hrani. Ako se često pitamo, dar znanja će doći. Žaba ne pije baru u kojoj živi. Živi svoj život da strah od smrti nikad ne uđe u tvoje srce. Majke, a ne ratnici, stvaraju narod i upravljaju njegovom sudbinom. Izbjegavajte ljude koji su spremni da povrijede životinje. Šta je život? To je bljesak iskre u noći, to je dah bizona zimi, to je kao mala sjena koja trči preko travi i gubi se u zalasku sunca. Sveta zemlja je posvuda. Ako ne vidite razlog za zahvaljivanje, krivica leži u vama. Slabost neprijatelja čini našu snagu. Nisu mrtvi oni koji žive u srcima koja su ostavili za sebe. Ne postoji ništa rječito kao riječi grtuši. Manji je problem biti siromašan nego biti nepošten. Ako razgovarate sa životinjama, one će razgovarati sa vama i poznavat ćete se. Ako ne razgovarate sa njima, nećete ih upoznati. Ono što ne poznajete, toga se bojite. Čega se čovjek boji, toga uništi.